Kao i tog tragičnog dana, u subotu 30. maja, samo 23 godine kasnije, mještani Drinjače u općini Zvornik zajedno sa ulemom došli su pred nekadašnji dom kulture u ovom naselju da bi položili cvijeće i proučili fatihu za duše nedužnih žrtava zločina koje su počinili neljudi iz redova Karadžićevih sljedbenika. U ovaj dom nekulture, kako rekoše mještani Drinjače, 30. maja 1992. godine dovedeno je 108 muškaraca i 2 žene, koji će kasnije biti u grupama izvođeni i zločinački strijeljani. Da li se pitamo ko je osuđen ovdje od ovih koji ih pobiše ovdje? Da li tražimo to od nadležnih institucija? Da li tražimo tužilaštva? Da li ste spremni svjedočiti koji znate informacije? Što se bojite? To moramo napraviti. Moramo napraviti radi ove djece naše, radi generacija koja dolazi iza nas. Vjerovatno vas malo zna, možda ste ponešto čuli ili kroz maglu imate informacije da su Dangićevi četnici pokolj pravili ovdje, u ovom naselju, u ovoj Drinjači i 1941. godine. Nama je važno i mi se skupljamo ovdje i činimo ovo sve što činimo i svjedočimo iz razloga što ne želimo da buduće generacije prolaze kroz belaje, da ih kolju Dangićeve, Karadžićeve ili nečije druge kame. Vrata na kojeg su vaše komšije, braća, rođaci, prijatelji, očevi, sinovi izlazili da bi bili strijeljani u manjim grupama. To je nešto o čemu treba pričati, o čemu treba pisati i o čemu treba svjedočiti pred Bogom, pred narodom i pred sudovima. Jer je to jedini način da se spriječi budući ovakvi zločini kao što se desio ovdje u Drinjači. Ahmet Grahić je pozvao prisutne da oni koji to nisu učinili daju krv za DNK analize kako se ne bi u memorijalnom kompleksu u Gornjoj Kalesiji kao ove godine ukopalo 26 žrtava zločina bez imena na bašlucima sa oznakom NN. Podsjećanje na najteži dan u povijesti Drinjače nastavljeno je u prelijepoj obnovljenoj džamiji džemata koji vodi Nermin Efendi Ahmetović, a pored džamije je i spomen obilježje za 285 šehida Drinjače na desetine ubijenih članova istih obitelji. Pred spomen obilježjem zatekli smo majku Zulu Osmanović. Dom kulture bio je mjesto gdje je posljednji put vidjela svoje najmilije. Jesam bila u domu i počele su odvojili oni žene i djecu, a ljudi su ostali. Ostali su ljudi. Ko vam je stradao? Sin, čovjek i svekar. Bilo je još familije, ima tu još ovi što su zajedno bili, porodica. U džamiji se džematlijama obratila magistar Medina Mehmedović Mulajić, šehidsko dijete iz Drinjače, koje se i pored stradanja u obitelji u proteklim godinama uspješno školovalo. Podsjetila je na povijesni tog genocida nad Bošnjacima koji je učinjen u proteklim stoljećima. To je ajetima iz časnog Kurana pratila ulema predvođena glavnim zvorničkim imamom Haris Efendijom Mustajbašićem pa do onih najmlađih polaznika mektepske nastave. Sa skupa sjećanja u Drinjači upućena je poruka: ovdje ćemo se, kao i u Lipju, Klisi, Kobilićima, Jusćima i drugim naseljima stradanja u Zvorničkoj općini, često okupljati da bi podsjetili na stravični zločin koji je ovdje učinjen, ali i da se stradanje, kao što se desilo u Drinjači, više nikom ne ponovi u našoj domovini Bosni i Hercegovini.